je istodobno biće neba i zemlje. On ima dvostruko podrijetlo, ali je često usredotočen samo na zemaljsko i zaboravlja nebo u sebi. Samo ako se u njemu ponovno povežu nebo i zemlja, on će svoju bit živjeti primjereno. Čestitkom protagonisti vam žele čestit i sretan Božić te puno ljubavi i zajedništva u narednoj 2023. godini. Uživajte! Sretan Božić! Sretan Božić! Sretan Božić! Sretan Božić! Za kraj, dopustite mi da vam poželim čestit blagoslovljen Božić. Jednom pisat će na kraju, ali svima od srca čestit Božić i sretna nova godina. Jer te su ruke nosile Krista, iz njih je slatko jeo i pio. Stari se ko badnjaci uz žeravu griju, a mladi se u srebro i zvijezde obuku. I dok si se nestalan, iz krila u krilo, polako hodati učio. Jer njegovu zvijezdu može samo naći koji na nju budno ko astronom breba. Evo, za kraj, sretan Božić svima i želimo vam puno radosti i sreće i veselja u novoj 2023. godini. Sretan Božić! U ime kluba studenata sestrinstva Nutrix zahvalio bih se organizatorima i svima koji su nam omogućili da danas budemo ovdje. Drago nam je da smo dio ove Adventsko-Božićne akademije i drago nam je da smo dio ove sveučilišne zajednice. U duhu čestitke Kluba studenata sociologije Nexus Hrvatskog katoličkog sveučilišta želimo vam miran i blagoslovljen Božić te mirnu, sretnu i blagu 2023. godinu. A što je ono vrijedi kada još jedan tužan dan slijedi? Kojem čovjek sam sebe prezire. Svi su iz svoga kuta gledanja usmjerili pogled i na Boga koji postaje čovjekom Isusu Kristu i na čovjeka koji toliko čezne i žudi za susretom s Bogom i za susretom u ljubavi jedni s drugim.